Islamski vjernici slave Kurban Bajram, blagdan hodočašća i molitve vjerničkog i obiteljskog zajedništva i solidarnosti. Mi se na ovaj dan prisjećamo prije svega požrtvovnosti našeg zajedničkog, da kažem tako, praoca Ibrahima Abrahama i njegove požrtvovnosti u životu, tegoba i iskušenja koje je proživio sa svojim sinom i sa svojoj obitelji, i zapravo iz te njegove poruke mi crpimo da je uvijek u životu potrebna žrtva. Mi se tijekom života uvijek žrtvujemo kao roditelji za svoju djecu, kao radnici da budemo što bolji i da unapređujemo ovo društvo. Muslimani stoga simbolično prinose žrtvu te kurbansko meso dijele potrebitima, kako bi na taj način i sa onim svojim prijateljima, potrebitim susjedima suosjećali, kako bi osjetili oni blagdan Kurban Bajrama. U Riječkoj džamiji održana je bajramska molitva, a predvodio ju je muftija Aziz Hasanović, predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Hrvatskoj. Današnji Kurban Bajram smo proslavili, ajmo to tako reći, time da smo došli ovdje, napravili kave i tako za naše muslimane, džematlije i ostale ljude koji su došli tu. Inače ga volimo obilježavati najviše sa roditeljima, s rodbinom i tako. Najviše volimo otići u Bosnu kod roditelja, od moje mame, i to je jedno lijepo iskustvo jer se okupi cijela familija. Kurban Bajram je jedan od naših najznačajnijih blagdana. Obilježavamo ga u krugu naših porodica, gdje se okupimo, gdje darujemo djecu, gdje se družimo sa našim susjedima, čestitamo si međusobno. Međlis Islamske zajednice u Rijeci priredio je i blagdanski prijem na koji su pozvali predstavnike lokalne uprave i samouprave, suradnike i ravnatelje osnovnih i srednjih škola Primorsko-goranske županije, a povodom 30. obljetnice islamskog vjeronauka.